U sljedećim minutama upoznaćete mladu službenicu Azru Kvrgić i Marija Lušića, kapetana i trenera rukometne reprezentacije gluhih. Ona ne čuje od rođenja, a on je sluh izgubio s 2 godine. Kako je to kada ne znate kako je javiti se na telefon? Kada igrate rukometa nikada niste čuli zvuk lopte koja udara o tlo. Kako izaći u kafić i ne čuti pjesmu koja svira? Provjerili smo kako izgleda život ljudi koji u trenutku dok ovo govorim vjerojatno pokušavaju čitati s mojih usana. Mato Barišić. I uvežeš. Svi ovi zvukovi za nju su nepoznanica. Radio u njezinom automobilu rijetko da je ikada upaljen. Paljenje svjetala njemu je znak da je netko na vratima. Glazbena linija samo ukras, telefaks umjesto telefona, televizijske emisije isključivo s titlovima. Kako mene prča, ja kad sam crne čujem, a on misli da će od muzika, ja kad sam ja sam kruhe, da ne čujem, a on pak mana braci, vi ne kako da prča, ne kako da komunicira prema mene. Procedura je to koju ova 26-godišnjakinja prolazi pri svakom upoznavanju. Cijeli život živi u tišini. Drugi nikada nije ni upoznala. Još kao dijete je naučila da se u kontaktu s ljudima mora truditi više nego ostali. Sjećam se, kad sam promjela, imala sam puno prijatelju Petruševci. Djece Petruševci, sam htjela trčati, ali nisu se ne dotaću. Gluhe, srta, objeniti, setne, a meni se, pa sam putala da husi pešu, žene, da nem te pleteko. Premda nitko u obitelji nikada nije imao problema sa sluhom, još dok je bila dijete, roditelji su shvatili da s Azrom nešto nije u redu. Vidjela sam da se ne okreće na zvukove, ali uvijek sam to odbijala na ono, možda je lijena, možda joj se ne da, možda je zaigrana. Nije ih ona svjesno ignorirala, jednostavno ih nije čula. Pa na početku je to izgledalo meni dosta šokantno i nisam znala s čim se susrećem. Bilo mi jako teško. Nisam nikad imala susret sa gluhim osobama, nisam znala kako će to teći u život, kakav će biti odgoj, kako će biti nama. Godine napornog školovanja i vježbanja donijele su rezultate. Azra danas može i govoriti, a pomoću slušnog aparata čuje i neke zvukove. Kad tamo papati kinam, kad utanem tapim, ali imala problem kad se kupam, moram kinuti i ništa ne čujem. I ne čujem tekle. Ali nemamo da samo pricam, ali trkajući je bez fjuka, mirno. Ništa ne čujem. A tako bile. Ništa ne čujem. Sve što osjećamo, to je opet visualno. Ako je igrač okrenut, otakav vibracijom kroz snohu i lupanjem to okrene, a ako misliš nosiš što hoće stati, ne se šuti. Mario Lušić rukometni je reprezentativac gluhih. Sa svojom ekipom osvajao je olimpijske medalje, penjao se na postolja europskih i svjetskih prvenstava. Na njihovim treninzima mir i tišina. Samo škripanje tenisica i udarci lopte. Nema komunikacija uopće, neko samo mašu paši. Drži samo pokažeš neke 2-3 pokreta u znakovnom jeziku, to je to. Pričati, razgovarati, oprašavati, objašnjavati. Ne možeš to sve vrijeme igrati, ne to lasi uopće. Ako pričaš, primiš hvala. I on je potpuno gluh. Za razliku od Azrine, u Marijevoj obitelji je gluhoća doslovce nasljedna. Svi u mojoj obitelji sada, supruga, tvoje tese, i moj otac i majka, i moja supruga, brat, Jesov, a ostali su u većinom su svi gluhi i tu smo sretni, ne vidimo razliku, ne šalimo. Marijev sin Oliver samo je nagluh, nosi slušni aparat i odlično govori, svi ostali potpuno su gluhi.
Komuniciraju znakovnim jezikom i savršeno se razumiju. Problemi nastaju samo kada pokušavaju stupiti u kontakt s čujućim osobama. I Lidija i Melanie vrlo su komunikativne, no bez osobe koja poznaje znakovni jezik, kontakt bi bio vrlo težak i naporan. Željela bi čuti što se priča na televiziji, što ljudi međusobno pričaju, teško mi je zbog toga. Volim pričati i biti u društvu, razgovarati, to mi fali. Imam puno prijatelja, čujući i gluhi. Sa čujućima se ne viđam baš svaki dan, malo se dopisujemo mobitelom, a sa gluhima se svaki dan viđam u kafiću, u disku, u klubu gluhih. Sve ovisi od osobe do osobe, koliko je uspjela uspostaviti kontakt sa okolinom. A gluhi se uvijek najbolje osjećaju među svojima, kao što se kaže u narodnoj poslovici, svaka ptica svome jadu. Komunikacija s čujućim osobama zna biti komplicirana, ali ne i nemoguća. Azra u svom uredu nema telefon. Sve što treba radi putem elektronske pošte. Zaposlena je u jednoj osiguravateljskoj tvrtki i bez obzira na to što ne čuje, sasvim normalno funkcionira. Sjećam se kad ste gledam tako rekica i čutila kad na tako vrm. Ja sam obijen da te ne žijem, da bude kako vrm. Da mogu čitati sa žena i pripatila i napika, pa hita hake, pa je super. Svi ću to pripatila ću. Mi koji šuljete morate shvatiti da mi nikad nećemo prošuti. Nikad nećemo šuti uz bilo kakva pomakala, kroz umjetnu pušnicu aparate i tehnologija nikad. Jedino što vi možete napraviti je malo dobre volje i naučiti znakovni jezik osnove. I način, ako ne možete razgovjetno polako, ako ne otapisani putem, to je način gdje smo može doći do osobe gluhe u normalnom komuniciranju. U Hrvatskoj živi gotovo 430.000 osoba s invaliditetom. U 24 organizacije gluhih učlanjeno je oko 12.000 ljudi oštećenog sluha, nagluhih, gluhih i gluhoslijepih osoba. No njihov je broj puno veći. Računa se da samo nagluhih osoba ima od 100 do 150.000. Marije je unatoč gluhoći uspio naučiti govoriti. Ima divnu obitelj, uspješan je sportaš, predsjednik je Športskog saveza gluhih. Azra radi, vozi automobil, prije 5 godina postala je mis gluhih Hrvatske. Izlazi s prijateljicama i uživa. Živi normalnim životom mlade djevojke. Ali kako sam ponavljena da sebe, ja mislim da sam gluha. Kako sam sretna, sam beli, imam sve. Žali jedino kada je netko ne razumije. Takvih je na sreću svakim danom sve manje. To što ne čuje koja pjesma sada svira nije joj ni bitno. Nikada nije ni čula. Ono što nikada nisi imao ne može ti ni nedostajati.